rekao, upravo sam se bio obrio, baš sam bio fino sad. E, što je zato ćemo ovaj neki okvir u kodu u prste nešto, mora opet da isti. Jeste moramo predsjedništa, pa mora sam ima ranije. Da, sasno je da je. Evo mi najdraži! Gospodin, gospodin, ej, pa, ajmo, mora slika, čekaj da je filma Žumberački uskoci. Nešto više o cijelom projektu reći će nam glavni urednik Večernjeg lista i režiser ovog filma Žumberački uskoci, gospodin Dražen Klarić. Puno vas je ovdje, prijatelja Žumberačkih uskoka, njihovih potomaka, ali evo, dozvolite mi da posebno pozdravim biskupa Križevačke županije i Dražena Slipića. Tek nekoliko informacija, ovaj film je potpunosti nastao u produkciji Večernjeg lista. Od scenarija, režije, snimatelja, montaže, postprodukcije, pa čak su veći dio uloga i odradili novinari, urednici, zaposlenici marketinga i oglasnog odjela Večernjeg lista. Prepoznat ćete mnoge od njih. I na kraju, što vam mogu reći? Samo 45 minuta od centra Zagreba, nalazi se Žumberak. Vjerujte mi, ja sam ga od proteklih nekoliko godina pregazio uzduž popreko 100 puta, možda više. Predivan kraj, biser. Jedno sam vodio neke strance, ostali su bez teksta. I ne samo da je predivna priroda, nevjerojatna povijest. Ovo je priča o više od 500 godina, točnije počinjemo 1530. kada Žumberački uskoci dolaze na Žumberak. Svi znamo za uskoke iz Klisa, svi znamo za uskoke iz Senja, ali malo ljudi zna za Žumberačke uskoke. Ako tome pridodamo da su oni i hrvatski grkokatolici, ta priča postaje dodatno crnjivija. Ono što želim na kraju naglasiti da su to ljudi koji su izdržali 5 stoljeća, stisnuti između Beča i Osmanskog carstva, mijenjali su se vlasti, ideologije države, oni su ostali na Žumberačkom gore. Nažalost, i njih je pogodio demografski slom. Danas na Žumberku živi možda 1000-1500, neki će reći da sam pretjerao broj ljudi, a samo negdje tamo krajem 19. stoljeća bilo ih je oko 10.000. Ja molim sve moje prijatelje ovdje koji su u biznisu, gospodarstvu, turizmu, da prepoznaju vrijednosti, potencijal Žumberka i da razmisle kako tu preko puta Zagreba centra da ispijamo kave i ručamo posebi nevjerojatna, povijesna i prirodna barka.
uživajte u filmu, pa ćemo malo poslije predstaviti ljude koji su ga stvarali. Hvala vam, gdje ću se došli. Na početku sam rekao da je ovo u potpunosti u produkciji Večernjeg lista. Trudili smo se, radili smo se, realno smo to snimili i u kratkom vremenu, 4 mjeseca. Međutim, sve je krenulo sa specijalnim izdanjem Žumberački uskoci, koji smo izdali negdje u siječnju, ali smo ga počeli pripremati negdje u 8-9 mjesecu. Taj specijal je i meni iznenadio, rasprodao se. Mi smo ga tiskali samo 10.000, pokazali se na kraju samo 10.000, a prodali smo ga preko 8.000, znači rasprodao se u potpunosti. I da ćemo izabrati najrelevantnije ljude da pričaju o Žumberačkim uskocima i hrvatskim rekokatolicima. Kao što ste vidjeli, ulogama, bilo je puno uloga, vidjeli ste i art direktora Večernjeg lista Zorana Birmana, vidjeli ste mog zamjenika Mislava Šimatovića, vidjeli ste direktora marketinga koji je i vodio program Dražena Novaka, vidjeli ste Andreja Ljivičića, vidjeli ste, ma, svi su glumili iz Večernjeg lista i nama je moram sve to bio jedan dobar team building. Zvoni ti, svi se pridružite, ajde.